Ćao. Uj, drugaru. Kako ste vi? Dobro, ovo su besplatne knjige. Jeste dobili? Jesu. Jel učite iz njih? Da. Jedno pitanje, hoćemo li da uredimo zajedno ovo i da sadimo, a? Da! Ajmo da radimo, hoćemo raditi? Da! Ajmo raditi. Raspolaže se za rad. Evo nas danas ovdje u Lazarevu, na jednom prelijepom lokalitetu, blizu naše crkve, jedan prelijepi park koji smo odlučili da dodatno uredimo sa cvijećem, drvećem, ali ono što najljepše, sa našim cvijećima. To su naša djeca, naši mališani, naši osnovci koji nam sve ovo vrijeme i svi naši građani, svi naši stanovnici sve ovo vrijeme pomažu u najvećoj akciji proljetnog uređenja našeg grada. Počela je decenija uspona.